Na koji način će obilježiti 50 godina karijere? Kako je izgledao put do pobjede na šou Nikad nije kasno? Jesu li sa smrću velikana Zdenka Runjića, Rajka Dujmića, Đorđa Novkovića, Kemala Montena, Arsena Dedića, Đele Jusića zavladao potpuni deficit skladatelja i melodije na našoj glazbenoj sceni? Te zašto mediji u BiH i Hrvatskoj preferiraju američku i britansku glazbu, a na uštrb domaćih pjesama? O tim i drugim temama za Kompas RTV Herceg Bosne govori Romeo Nikolić. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasilj.